Prije nego krenemo u shopping, dvije jako važne stvari koje vam želim reći ovdje i podijeliti sa vama. Znate da ovu rubriku radim na mjenjačnici Bybit, sada ćemo krenuti u shopping odmah za par trenutaka, međutim iz Bybita imamo dvije velike informacije. Prva, naravno odmah ću to podijeliti sa vama, Bybit lansira znači debitnu karticu, ovo je velika stvar, znači fizička kartica, vi svi koji ste već korisnici Bybit mjenjačnice sada možete otići na vašu mjenjačnicu i tamo kliknuti da želite da vam pošalju karticu, znači sve ono što ste mogli raditi preko Binance-a sada će biti moguće raditi i preko Bybita, velika, velika stvar. A vi novi, za vas imam jednu super stvar, odlučili su mojim novim ljudima, znači koji dođu preko moga linka, dati $20 bonus za svakoga od vas. Tko od danas do kraja mjeseca, znači imate koliko 15 dana vremena, otprilike 2 tjedna, kogod od vas kupi, napravi nalog prvi put naravno preko linka u opisu videa, ko napravi nalog prvi put na mjenjačnici Bybit, pošalje USDT-a za $100 i kupi neku kriptovalutu za $100, ili tamo sa karticom kupi u vrijednosti $100 bilo koju kriptovalutu i ne prodaje sljedeća 2 tjedna, znači holdajte to do kraja mjeseca, ova 2 tjedna. Čim mjesec završi dobivate $20 čisti bonus od njih na vaš spot nalog, tako da eto jedna super opcija za sve vas koje zanima jedna takva opcija. Međutim, mi smo ovdje zbog nekih drugih stvari, idemo pogledati stanje da vidite $1532 imamo u ovom trenutku, super jedna pozicija. S obzirom da je zajedno sa današnjih $100 koje ćemo potrošiti naše stanje ukupno 1532, što znači ukupno $1900. $1900 ukupno, znači u ovom trenutku smo stavili preko $350-360 otprilike, negdje smo u minusu, tako nešto, 368 dolara. Da smo čekali, da smo se molili ovome, ne znam, bili dočekali jedan ovakav trenutak i za ovu DCA tehniku. Ovo nam je ne Black Friday, ovo nam je znači najbolji petak, svih petaka, najbolja pozicija vjerojatno za ulazak koju smo do sada imali. Tako da oduševljen sam sa svime što se dogodilo na tržištu i kaže se, nemam tu drvo, ali kaže se da kucnem u drvo, neka ovakva situacija za ovu tehniku što se mene tiče potraje i 7-8 mjeseci, bombe, udarci, krize na tržištu, propadanje banaka, propadanje mjenjačnice, neka se događa što god za ovu tehniku ulaganja nam igra. Jer ne kupujemo, kao što vidite ovdje, mimare, šitare, brmble, pepe, ovo ono, nego kupujemo donekle kvalitetne stabilne projekte jer želimo jedan stabilan portfelj ovdje graditi, tako da idemo i sada u kupovinu. I naravno, poslije kad stignete, bacite oko svakako na novi portal www.kriptoteme.io, svakodnevno najnovije vijesti iz kripto svijeta donosimo. A mi idemo sad potrošiti ovu stotku, idemo se baciti odmah na shopping da vidimo što ću ja to kupovati. Idemo odmah u kost, odmah na brzinu, na spot trading. Danas u kost, danas na najjače, danas jedna jaka kupovina, pazi mene, Bitcoin je tu na 25.800 i nešto. Ja ću staviti $35 na Bitcoin, buy Bitcoin. Prošao je order, znači 35% od današnje kupovine je otišlo na BTC. U komentar mi stavite, obavezno mi napišite vaše tri omiljene kriptovalute za današnji shopping. Što bi vi kupovali danas, što vam je najdraža kriptovaluta, odnosno tri najdraže koje bi vi danas kupovali, a ja idem na sljedeću FTM ili ti ga Phantom. Znači, u ovom trenutku idemo staviti na Phantom. Na Phantom ćemo staviti, koliko ćemo staviti? $25 Phantom, buy. Sad ćemo vidjeti da li će order proći, pričekat ćemo 2-3 sekunde. Ako ne prođe, poništit ćemo ga i idemo odmah na... Evo ga, prošao je. Order je prošao, $25, znači 60 smo već potrošili. Idemo, znam da nemate puno vremena, idemo na iduću kupovinu. XLM će biti moja iduća kupovina. I by the way, samo da vas podsjetim, obavezno jedan like stavite ispod, puno će pomoći u razvoju kanala. Naravno, hvala vam lijepo na vašoj podršci. Večeras u 9 sati, ako ste član kanala, video, live stream samo za članove, tako da stavite si podsjetnik, dragi prijatelji, u 9.00 se gledamo, a mi se sada bacamo na
XLM, znači XLM smo rekli, XLM-a ću kupiti za $15. $15 XLM, znači danas idemo usko. Ovaj projekt jednostavno obožavam i imam neki dobar osjećaj u vezi ovog projekta da ću napraviti dobre stvari s njim u idućem bulu. Idemo na moj izbor broj 4 danas, projekt koji je, kako je SEC krenuo, opasno jako, projekt koji je zaista lijepo pao i jednostavno dočekao sam ovaj popust i želim kupiti Algorand, ovaj puta ALGO Algorand, i to za laganih $10. Buy Algo, buy Algo. Order je tu, sad ćemo pričekati 2-3 sekunde da vidimo. Hoće proći, neće proći, ako ne prođe onda ćemo probati još jednom po nekoj drugoj cijeni, samo da vidimo sad par sekundi. Nije prošao, nema veze, idemo opet iz početka, $10, buy Algo, buy. Evo ga, prošao order, kupili smo Algorand. Ostala su nam još dva projekta za kupiti, imamo još $15 za potrošiti. Moj sljedeći izbor biti će danas Link, Chainlink. Idemo na Link, odabrali smo Link. Koliko ćemo danas potrošiti na Link? Stavit ćemo $8, $8 na Link, buy Link, buy Link. Order je prošao odmah i imamo još jedan, znači to će danas biti šesta po redu. Kupovina, samo da se prebacimo ovdje, idemo na ADA, oj Cardano, moja rano, znači idemo kupiti za ovih $7, Cardano, buy ADA, buy, order je prošao, idemo na brzinu, samo baci toko kako sad stojimo, kad ste već ovdje, znači Bitcoina imamo naravno najviše, slijede Phantom, XLM, Algorand, ADA, Ethereum, Link, XRP, ICP, Matic, i ovdje vi ne vidite ispod Matica imamo još EGLD, Ape, Arbitrum, HBAR. Znači, to je to u ovom trenutku. Vas od srca pozivam. U komentar napišite 3 vaše omiljene kriptovalute. Ima jedan jako dobar video prije ovog, ja uploadam prije neki sat vremena. Zanima me vaše mišljenje, obavezno pogledajte. A ako ste član kanala, vidimo se u 9 sati.